Robotika u hrvatskom školstvu gotovo da i ne postoji. Ponegdje ima u osnovnim školama, ali je nigdje nema u srednjim. A hrvatski klinci, vidjeli smo ih i ovdje u Direktu, svjetske prvake, za robotiku su iznimno talentirani. Ali dok naše školstvo shvati da je robotika budućnost, ona će vjerojatno već postati prošlost, pa zato uskaču hvale vrijedne privatne inicijative. Udruga Croatian Makers ovog ljeta robotiku dovodi djeci širom Slavonije. U svom STEM autu obilaze i gradove i sela i klince obučavaju sastavljanju i programiranju robota. Tin Kovačić. Klik po klik mišem i pale se lampice u malenim glavicama, ali i na robotima. I onda to mi stisnemo, evo ga. I za čas robot je u pokretu. Mi radimo kao neke robote koje možemo ići kao u krug i to sve. I ide li? Da. Danas smo učili programirati robota, kako napraviti da robot ide naprijed nazad, kako da skrene, kako da mijenja boju lampica. Dok se neki mališani kupaju na moru, Slavonci programiraju i to potpuno besplatno jer u robotici je budućnost. Kada se sa tim stvarima krene u osnovnoj školi, onda je to puno lakše, pogotovo danas kada postoje i jednostavni roboti i jednostavni programi u kojima djeca mogu naučiti praktički sve elemente industrijske robotike na jednostavan i zabavan način. Darko govori već ima iskustva u programiranju. Iskreno mislim da, zato što već znam onako na kompjuteru, znam dosta puno stvari o kompjuteru, još i znam engleski. A zna i što će raditi njegov robot jednom kada ga bude napravio. Hoće li učiti umjesto tebe pisati zadaću? Pa ako može, naravno. Sjedi Darko, čista petica.